Kako samo uspjevaj, kako ti nesretni pikavci uvijek zbrižu. Onaj pothvat s katranom i perjem morao je uspjeti. Bila je to zaista sjajna prilika. I odlična zamka, priznajem. Samo da ona Jurica nije prokuzio stos. Tako je, Šeki, da je netko drugi predvodio Bipsić, recimo onaj praznoglavi Štiva. Sigurno bismo uspjeli. Evo novi plan. Operacija Birajmo najbolje. Da mi je znati gdje je Limač. Ovo vrijeme ne prija ni psu. Eno ga, pogledaj! Požuri, Limač! Makni se s tog vjetra! Evo me, dečki! Aj, aj, aj! Pomagaj! Jadni Limač, uvrijedit će se. U ovoj složenoj situaciji ne smijemo gubiti vrijeme. Za mnom! Dobro, što se možemo pouzdati u Juricu? A ja sam imao tako dobru ideju. Joj, meni, ušli smo na grebonim teritoriji. Šta? Prokleta hladnoća, prokleta špilja, prokleta voda. A ova kiša, ali kao iz kabla. Pomagajte, drugovi! A kiša nosi i male Bipsiće! Ma puštaj me! Idem unutra, a vi znate što morate raditi! Znamo, Jurice! Ma nemoj, gle kepeca! Onda grebonja? A? Zašto ne nađeš nekog sebi ravnog? Ha, moj sretan dan! Pason je posvuda! Upravo tako. Jaha! Ajde, ajde, ajde opet. Nije fair! Unajmili su kanadere. Kvadro, hvala vam, od Juške do repa. Zahvali Jurici, to je njegova zasluga. Hej, momci, a što je to? Šljiva, vođa svih Bipsića. Otkud sad ovo? Vidite, evo još jednog. Šljivite samo šljivu. Prvi godišnji izbori danas. Ma što je ovo? Moramo saznati što se to događa. Popričat ćemo sa Šljivom. Uspjelo je! Joj, ovo će upaliti! Tko je to mogao učiniti? Ja nisam stavio plakate. Ali izbori nisu loša zamisao. Bipsići nemaju vođe i nije uopće potreban. A ja mislim da je potreban i ja sam prava njuška za to. Hajdemo, Tugoslave, moramo izabrati prvaka. Ajoj, zamislite Šljivu kao predsjednika Bipsića. Moramo nešto poduzeti. Jurica je pravi pas za to. Ako se Šljiva kandidira, ja predlažem Juricu za vođu. Kog mene? Dosta mi je svega. Kad se bar riješi ove kulturine i sužiti močva. To je prava stvar. Baš mi radi klikera. Ova pumpa šljaka dobro. I suzit ću močvaru dok kažeš biskvit. A onda me više ništa neće odijeliti od onih mojih psića, Bipsića. Juhu! Dajem ti svoju pasju riječ. Želiš da budem ministar mode? Ja. A ja ministar proizvodnje. To zvuči važno. Naravno da jest, kad je Šljiva glavni, svi imaju ugledna mjesta.
Slušaj kako šljiva dijeli svoja obećanja. Moraš početi svojom kampanjom. Okej. Tri, četiri! Hej, pogledaj ovo. Možda bismo trebali glasati za Juricu. Ja, što ja znam? Napuštaju te šljiva. Ne za dugo, Nenice. Pazi ga sad. Šljiva je najbolji pas za vas. Šljivite samo šljivu, tako mi brade uspjeli smo. Kad šljiva postane vođa Bipsića, uhvatit ćemo ih bez pomuke. Dogovane, stari druže, ako mene izaberu, sve ovo će biti tvoje. Što? Ova močvara? Aha, bit ćeš ministar za močvarna pitanja. Samo glasaj za mene. Isušuje se! Nikada nisam bio ministar. I nije bilo problema s močvarom. Oj, nestaje voda. I to u prvom mandatu. Sad ću biti ministar kaljuže. A sada, Bipsići, bacite glasačke bobice. Bijele bobe su za Juricu, a crvene bobice su za šljivu. Joj, ovo je tako uzbudljivo. I ja imam biračko pravo. Rezultat vašeg glasanja je neriješeno. Neriješeno? Pa to je nemoguće. Neriješeno? Odlično. Obojica smo pobjedili. Ali ja želim sam pobjediti. Čujte, dečki. Dolazi Tugogoj. Zdravo da si mi, stari druže. Nisi još glasao za mene. Hvala. Stani! Ne slušaj ga, Tugomir. Glasaj onako kako ti savjest nalaže. Tvoj glas odlučuje. Pa ako je glas, došao sam vam reći da je močvara presušila. Močvara! Presušila? O sveti pudle, što će biti s nama? Idemo! Požurimo! Ajde, učinimo nešto! Što? Vratite se! Što vidiš, Bajs? Tugomir je u pravu. Močvara je presušila. O, nešto se čudno događa kod pećine starog Grebonje. Grebonje? On je isušio močvaru. Idemo, Bipsići, moramo spasiti močvaru. Za cijelo su završili izbore. Ovo nam je znak da je šljiva postao vođa. Ostalo je samo blato i močvara. Fljap. Još samo koju sekundu i ništa me više neće odijeliti od Bipsića. Pomoć! Pomoć! Spasite nas! Nasukali smo se! A kad je već riječ o Bipsićima onda? Ručak! Pa što je ovo? Ovo nisu Bipsići, ovo je za niš! Sada ćemo odvezati i pustiti da se voda vrati u močvaru. O ne! Grebonja se vraća! I Maksi Šeki! Bipsići Šeki! To i sam vidim vaša umnosti! Vjerni čuvari na djelo! Nešto se tu čudno zbiva, moram ja to provjeriti! O, sad smo upali u zamku između Maksa i Grebonje. Ha, vidim vas, Bipsići! Ova super mačka! Vas tačka! Pogledaj, to je Grebonja! Oj, oj, oj! Sveto tvoja krivnja ofucana, mačketino! A tko je ofucan? Uspjeli smo. Uspjeli smo, zato jer smo bili složni. Kad je već riječ o tome, dragi Jurice, onda ti moraš... Ma daj, šljiva, nećeš valjda opet početi s tim izborima.
Ne zato što smo bili složni, već zato što jesmo složni. Tako je! Bravo! Bravo! Složni! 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 Što je to sada? Što je to sada? Kaj bomo sad sada?